Pozdrav, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Melisu Dongel napojio njezin pas. Lice ju je bilo neprepoznatljivo. Mučni incident koji je doživjela Melisa Dongel, jedna od popularnih glumica u svijetu. Turske televizije, duboko je pogodilo javno mnijenje. Pas Melise Dongel, o kojem se brine već 8 godina, napao je njezinu najbolju prijateljicu, Kansu Yegin. Što je izazvalo tužan događaj, evo detalja. Incident koji je doživjela najbolja prijateljica Melise Dongel, Kansu Yegin, vrlo je tužan. Incident je rezultirao šavovima na licu najbolje prijateljice Melise, Kansu koju je napao pas. Podijelila je ovo traumatično iskustvo na svom profilu na društvenim mrežama. Unutoč ranama prekrivenim šavovima, Yegin je rekla da je dobrog zdravlja, ali vrlo uzrujana. Melisa Dongel je sa svoje strane izrazila tugu zbog ovog tužnog događaja u svojoj objavi. Na svom profilu na društvenim mrežama, Melisa Dongel izjavila je da je podržala svoju najbolju prijateljicu, Kansu Yegin, motivirajućim riječima i rekla: "Mi smo uz Kansu. Naša je najveća želja da ozdravi. Koristim ovu priliku da vam prenesemo najljepše i najbolje želje." Što vi mislite o ovom pitanju? Jeste li ikada doživjeli ovakav napad svog ljubimca? Kako ocjenjujete ovaj incident?